ja sam iz kraja u kojem ja taj osjećaj imam gotovo svi izvanredno lijepo govore. I ja sam toliko puta u razgovoru sa tim ljudima morao da učutim, da ne bi kvario to njihovo lijepo pričanje mojim mnogo, mnogo gorim pričanjima od njihovih pričanja. On se nije ištetio kao pričalica, mislim na seljaka. Sačuvao je u sebi ono što je ta usmena književnost naša, živeći kroz vijekove, ostavila.